pred mrak krenuti rosnoj stazi, zavoljeti priču bliske vode, mahnuti suncu, druže, pazi, rijekom svirači noći brode. Slušati dragu priču duša kroz miris cvijeća i šapat šuma. Zaboraviti grad gdje se sluša ruganje zvijezdama srca i uma. Prirodu je osjećao u fluidnom, gotovo mističnom strujanju šumova i boja. Volio je iznad svega blagost i tišinu, koje su bile melem njegovoj skitničkoj duši. Proročanski, kao da je naslutio i stravično zlodjelo uništavanja jaskanskog Maksimira, Govića, višestoljetne zelene oaze u središtu svojeg rodnog grada.